Sine Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom Tvojim. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Ispovedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješimo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vladimiricu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Miseriato nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen.